Ivan, ja sam Ovan Jedna iz Srednje škole Krampina i moram biti vas na ovaj izbiti tvrtku osiguranča deo. U vježbeničkoj tvrtki bavimo se prvenstveno prodajom osiguranja, ali strankama moramo pružiti pomoć i kod prijave šteta. Kad smo odlučili baviti se zastupanjem u osiguranju, dogovorili smo suradnju i s više osiguravajućih kuća. Zato je uvijek potrebna i suglasnost HANFA-e. Vježbenička tvrtka Siguranta organizacijski je formirana po odjelima prodaja, postprodaja, marketing, informacije i administrativne poslove. Sjetili smo naše buduće partnere Croatia osiguranja, Allianz, Triglav i Eurohertz i kod njih smo dobili puno bitnih informacija. Nudimo potencijalnim kupcima, zaposlenicima drugih vježbeničkih tvrtki, novinska osiguranja, osiguranje motornih vozila i osiguranje osoba.